Nakon mjeseci uvježbavanja, osmišljavanja scenarija, glumačkog treninga pod vodstvom Mateja Safundžića, prvi puta stali su pred publiku u Centru mladih. Molim vas za strpljenje i potporu nadi da će naše dame uskoro doći. A predstava zapravo počinje zajedno s ulaskom publike u dvoranu. A onda na pozornici slijedi prava kazališna poslastica. Sat vremena predstave čiji je tekst, dramaturgija, scenski pokret, scenografija, sve autorski projekt, pet glumaca i redatelja. Dobro, oprosti Katarina. I zapravo smo od tog nekog 11. mjeseca krenuli s tim improvizacijama, osmišljavanjem teksta. I evo mogu baš zapravo sam sretan što zadnjih nekih tjedan do 10 dana su oni zapravo konstantno u progonima. Tako da mislim da i oni kao i ja jedva čekaju da zapravo više izađu pred tu publiku. Pa čovjek je mrtav! Malo je trilerčić, malo je komedija, ali zapravo, iako je triler koji govori o ubojstvu, smo htjeli ići na jedan malo šaljiviji način napraviti i mislim da smo to uspjeli, zapravo vidjet ćemo kako će publika reagirati. Kako smo mi napravili, tako je, tako će sad biti ova premijera, ali mislim da je to zapravo nešto je novo, nešto smo i mi novo pokušali i tako da... Mislim da smo odradili dosta dobar posao. O čemu ste pričali? Da su odradili dobar posao pokazala je i publika. Brze izmjene scena, dobro uvježbani scenski elementi, uvjerljiva gluma, dinamična radnja, humoristična priča i lucidni detalji koji dodatno obogaćuju priču tek je dio epiteta koji bi se mogli pripisati ovoj predstavi. Uz Doru Pejić glume Matea Nujić, Anea Popović-Hlišić, Ilijana Krijan i Ivan Knežević. Iza predstave uz glumce stoji voditelj dramske radionice Matej Safundžić, koji je očito uz već dokazane glumačke sposobnosti i odličan mentor i redatelj. Definitivno dragocjeno i ono, zahvalna sam, prezahvalna što sam uopće dobila takvu mogućnost. Zabavno je, naporno, ali... Na kraju je uvijek neki ono kompromis i znamo se i zezamo se uvijek i na ovim probama, znači nije prošla proba da nije bilo smijeha. A s nekima od glumaca Matej radi i na pripremi za glumačku akademiju. Glumila sam u dvije predstave, znači Potraga za blagom i Djeca s kolodvora Zoo. Za akademiju sam se odlučila pa relativno nedavno s obzirom da je to velik korak u životu, a to se je dogodilo prije jednu godinu dana i evo. Prava odluka da stvarno hoću s tim prijemo za pola godine. Ovu predstavu uz publiku pratio iz gledališta i izbornik ovogodišnje državne smotre, ugledni hrvatski redatelj i glumac, profesor na Akademiji za kulturu i umjetnost u Osijeku, Jasmin Novljaković. Moram priznati da me ova mlada ekipa zaista oduševila, to mogu reći bez ikakvih, pogotovo što kad sam čuo da mnogima je to prva predstava, da je to bilo premijerno večer, dakle tu predstavu nisu ranije igrali, sa kojom dozom entuzijazma, ali i ozbiljnosti su zapravo odigrali tu predstavu koja je proizašla iz njihovih ovih improvizacija, ali naravno po zaista jako, jako lijepim vodstvom Mateja Safundžića. Ova predstava u svu duhovitost, u zaista vrlo, vrlo originalan i zanimljiv scenarij, ima i strahovito puno glumačke vještine, znači od tih nekakvih bacanja, stvari hvatanja, one cijele predstave koje se igra unazad, to je zaista ono, su scene koje su toliko precizno napravljene u pokretu, u ritmu, u nekakvom zajedničkom igranju. To su stvari koje ne vidimo tako često ni na profesionalnoj sceni. Stoga i službeno danas potvrdio. Ide li evo naša predstava na ovogodišnju državnu smotru? Pa dobro, mislim da već nakon ovoga svega što sam rekao je jasno da mi je zaista drago da ću moći predstavu predložiti i da će evo ove godine igrati na državnoj smotri u Vodicama. U konkurenciji 100-tinjak predstava koje se diljem županijskih smotri igraju kako bi ušle u konkurenciju za 62. festival kazališnih amatera Hrvatske, tako i Slavonskog Broda ponovno odlazi satiričko kazalište mladih. Ovoga puta bit će to sigurno godinama jedna od najmlađih na natjecanju, no ono što su pokazali na premijeri daleko je iznad svih očekivanja, rekla je struka, pa možemo i mi s ponosom reći, na državnu smotru ponovno šaljemo jako dobru predstavu. A ja ne bih vas, Bruno!